Dobar dan, drage učenice i učenici. Dobrodošli u video lekciju tjelesne i zdravstvene kulture za 8. razred. Moje ime je Anica i danas ćemo kroz ovaj video zapis učiti o korektivnim vježbama. Kao što mi samo ime govori, to su vježbe kojima nešto ispravljamo, a mi ćemo danas ispravljati naša stopala. Ishodi koje bismo trebali pritom ostvariti jesu da prepoznate vježbe za jačanje mišića stopala, da izvodite nekoliko osnovnih vježbi za jačanje mišića stopala, te da ih primjenjujete u svoje slobodno vrijeme. Za naše današnje druženje uz vježbe nisu vam potrebni nikakvi posebni rekviziti, tek jedna maramica ili krpa i dovoljna vam je udobna odjeća i trebate biti bez obuće, dakle u čarapama i bosi. Korektivne vježbe su dio kineziterapije. Eto, opet jedna nepoznata riječ. Ali drugi dio ove riječi, terapija, sigurno ste čuli i poznajete barem jednu osobu koja je odlazila na neku terapiju. A što znači prvi dio riječi, kinezi? Evo, sada ćemo to pojasniti. Dakle, riječ kineziterapija dolazi od grčkih riječi kinezis, što znači kretanje, i terapija, što znači liječenje. Doslovno, prevedeno bi to značilo liječenje pokretom, odnosno liječenje kretanjem. Mi kretanjem pozitivno utječemo na naš sustav za kretanje, kojega čine mišići, kosti i zglobovi, i pozitivno utječemo na naš srčano-žilni i dišni sustav. Na početku smo rekli da ćemo danas učiti vježbe za jačanje mišića stopala. A zašto je to važno? Svako dijete se rađa s ravnim stopalom, ali kada se počne oslanjati na noge i tako koristiti svoje mišiće, njegovo stopalo polako formira svod. Stopala imaju uzdužni i poprični svod. Kod zdravog stopala unutrašnji dio je odignut od tla, a kod spuštenog stopala taj dio u manjoj ili većoj mjeri dodiruje podlogu. Na slici je prikazano, ako je stopalo mokro, kakav otisak na pod ostavlja zdravo stopalo, a kakav otisak će ostaviti spušteno stopalo. Spušteno stopalo je česta pojava kod školske djece, a jedan uzrok tome je i današnji način života, sjedenje i nepotrebno korištenje prevoznih sredstava, gdje su nam mišići sve manje aktivni. Kao što vježbama brinemo za naše pravilno držanje, tako da jačamo trbušne i leđne mišiće, jednako tako i naše mišiće stopala trebaju vježbe i aktivnost. Pa krenimo onda vježbati, jer puno priče ne koristi našim stopalima. Eto, kao što sam već rekla, za današnje vježbanje nećete trebati nikakve rekvizite, tek jednu maramicu za zadnju vježbu. Ali pripremite prostor za vježbanje. Bilo bi dobro da imate udobnu odjeću. Izvijte obuću, jer za sljedeće vježbe trebate biti bosi. Izvest ćemo 5 jednostavnih vježbi. Za prvu vježbu sjednete s ispruženim nogama, ruke opustite uz tijelo. Nožne prste povucite prema sebi i zadržite kratko. Stopala ispružite i opet zadržite kratko. Svaki položaj ponovit ćemo po 6 puta. Ako ste spremni, možemo krenuti. Dakle, noge su ispružene, prste povući prema sebi i zadržati. Ispružiti stopala i zadržati. Pa opet povući prema sebi, zadržati, ispružiti stopala i zadržati kratko. I povući prema sebi, ispružiti stopala. I peti povući prema sebi, ispružiti stopala. I zadnji povući prema sebi i ispružiti stopala. Bravo za one koji su nam se u ovoj vježbi pridružili. Za drugu današnju vježbu početni položaj je opet isti, dakle sjedeći s ispruženim nogama, ruke su upuštene uz tijelo, ali ovaj put su noge malo razmaknute. Kružit ćete stopalima prema unutra i prema van i u svaku stranu ponoviti 6 puta. Dakle, još jednom, noge malo razmaknute i ispružene i krećemo sa kruženjem stopalima prema unutra. I 1, i 2, i 3, i ne žurimo sa kruženjem 4, i 5, i 6.
I isto ćete ponoviti u drugu stranu. Opet polako. I jedan, i dva, i tri, i četvrti krug, i pet, i šest. Bravo. Za sljedeću vježbu, položaj opet sjedeći, ali ovaj put ćete noge pogrčiti u koljenu. Naizmjenično ćete potizati prste, pa pete od podloge. Svaki položaj ćete kratko zadržati i promijeniti i vježbu ponoviti šest puta. Pa krenimo. Pete su na podu, podignemo prste. Podignemo pete, prsti su na tlu. Podignemo prste, pete su na tlu. Podignemo pete, prsti su na tlu. Sa vježbama ne žurimo. Pete dolje, prsti dolje. Pete dolje, prsti dolje. I zadnji pete dolje i prsti dolje. Sljedeća vježba zahtijeva i malo koordinacije. Početni položaj je isti kao i kod prethodne vježbe, dakle sjedeći s nogama pogrčenim u koljenu. Ruke su opuštene uz tijelo, a možete se dlanovima i osloniti na tlo. Jedna noga dodiruje tlo s petom, a druga s prstima. Stopala malo podignemo od tla i izmijenimo položaj. Dakle, naizmjenično podizati i mijenjati prste, pa pete, jedne i druge noge. Vježbu ćete ponoviti šest puta. Pa pripremimo. Za početak može biti lijeva noga petom na podlozi, a desno prstima. I izmijenimo. Prsti lijeve noge na podlozi, peta desne noge. I izmijenimo ponovo. I opet prsti i peta. I prsti i peta. I prsti i peta. I zadnji prsti i peta. Ako neko nije uspio ovu vježbu izvesti kako treba, neka mu to bude izazov i može ju isprobati za svoju domaću zadaću. I posljednja vježba za danas. Početni položaj nam je opet sjedeći sa pogrčenim nogama u koljenu. Prstima uhvatimo maramicu i malo ju podignemo od poda. Kada ste to uspjeli s jednom nogom, vježbu ponovite i s drugom nogom. I tako naizmjence šest puta sa svakom nogom. Umjesto maramice možete prstima hvatati i običnu olovku. I za kraj, možete li odgovoriti na sljedeća pitanja? Što je kineziterapija? Koja je razlika između zdravog i spuštenog stopala? I možete li ukućanima pokazati jednu od vježbi koje ste danas isprobali? Eto, dragi učenici, zahvaljujem na današnjem druženju i do sljedećeg puta lijepi pozdrav!